Jesi li znao da čovječanstvo živi pod zemljom već 12.000 godina i svaki put se životni uvjeti pod zemljom poboljšavaju? Upravo sada najbogatiji ljudi na svijetu grade udobne bunkerske vile pod zemljom. Možda se pripremaju za nešto. Oni točno znaju što dolazi. A znaš li ti? Misliš li da ima mjesta za tebe u njihovim gradovima tijekom globalnih kataklizmi? Znaš odgovor na to pitanje. Milijarde dolara idu u podzemlje, ali ovaj put to neće pomoći. Sada se planet uništava iznutra. Planet će zadesiti sudbina Marsa, uništenje njegove jezgre, nepostojanje atmosfere, uništenje cjelokupnog života na površini i pod zemljom. A kako misliš da ćeš ti, tvoja obitelj i tvoja djeca preživjeti? Nemamo na koga računati osim na same sebe. I to je naša snaga. Postoji izlaz. Globalni projekt čovječanstva, kreativno društvo. Ujedinjeni potencijal čovječanstva jamči budućnost koja je ljepša od tvojih najsmjelijih snova. Ljudi već djeluju. Uz tvoje sudjelovanje ova budućnost će stići ranije. Pridruži se.